imamo veliku prepreku, baš veliku prepreku, a to je naša gordost. Evo baš danas na ovoj službi osjetili smo onako u zalogu koliko gordost ozbiljno provocira, koliko se trudi da sakrije od nas ono veliko Božije i za nas tako potrebno i spasonosno smirenje kojim nas on spasava od gordosti. Sve ono što smo mi mislili da smo uradili i sve ono što mi planiramo da ćemo uraditi na umnom planu, na materijalnom, tjelesnom, duševnom, duhovnom, sve to, braćo i sestre, to je ništa, baš ništa u odnosu na njega koji je tu i koji je sve uredio i ponudio radi našega spasenja. Sav taj naš trud, bez njega nema nikakvog smisla, nikakvog. I ova naša služba tako skromna, mi ništa teško ovdje ne radimo. Ovdje je najteže obući ove odežde, najteže je uzeti sveto evanđelje, najteže je napraviti 10-20 koraka, preći 20 metara u prostoru da bismo stekli i zadobili onoga koga vrijeme i vječnost uopšte ne mogu da smjeste. Ni da smjeste, ni da izmjere, ni procijene i ocijene i razumiju. Dakle, sve se dešava vrlo, vrlo lagano. A nije to bez razloga. Jer vidite, moglo bi pred nas da se postavi i ovakvo uslovljavanje. Da prije nego što uđemo u prostor hrama riješimo neke vrlo teške, složene matematičke zadatke, pa onda da damo odgovor na mnoga vrlo komplikovana pitanja, pa onda da se provjerava test naše inteligencije, pa onda da se provjerava naša fizička kondicija, pa onda da se provjeravamo i uzduž i poprijeko i tek onda da se da dozvola da prijeđemo, da uđemo, pa takvi kadri, sposobni, inteligentni, moćni, jaki, bogati, da služimo svetu službu, jer možemo, ima nas, što bi se reklo. Ne, vidite, crkva, evo pogledajte samo u sebe, a onda pogledajte i oko sebe, vidjet ćete sve glineni sasudi, sve nemoćniji do nemoćnijeg, sve sama nemoć, sve sama bolest, sve sami grijeh, teška raslabljenost. Međutim, mi takvi, kakvi smo, a jesmo i mnogo bolesni, nismo mi ni svjesni koliko smo bolesni, mnogo grešni, nismo ni svjesni koliko smo grešni, koliko smo raslabljeni, mi služimo moćnu, božanstvenu liturgiju. Ne možete zamisliti, evo mi danas u ovom hramu samo tim jednim potezom, pazite, prekrstimo se, napraviš 3 pojasna poklona, ako te kičma boli, nemoj se mnogo savijat, ako ne možeš zemlji, ne moraš ni zemlji, samo eto, imaj svijest, polako priđi i uzmi sad prstima ovu svetinju iz darohranilice, premjesti je na ovaj diskos, okadi, pokri, uzmi desnicom, ne treba ti nikakva jaka mišica, ovoliko možeš, u ovom trenutku možeš nebo vrlo lagano da imaš na dlanu, tačnije samog Cara Nebeskog. Ne nosimo mi, braćo i sestre, heruvimsku težinu na ramenu. Ne nosimo mi ni serafimske činove na dlanu, nego nosimo onoga koji sve njih
zajedno nosi i hranu, koji ih je zapravo i stvorio i svojim promislom ih održava u postojanju i hrani. Mi zapravo njega uzimamo u dlan, u ruku i njime se krećemo kroz prostor hrama i kroz vrijeme. I pogledajte kako je to čudesno. Samo tim potezom i tim pokretom, tim kretanjem, mi bukvalno do neuporedivosti prevazilazimo i u neku ruku osujećujemo svu lažnu dinamiku ovoga svijeta. Znate kako svijet, u svim njegovim projavama, kad govorimo o svijetu, mi mislimo o onom pokušaju da se živi mimo životodavca. To bi bila jedna od sažetijih definicija svijeta. Pokušaj da živiš izvan onoga koji jeste život i koji daje život. To je u suštini jedan vid satanizma, jer suština satanizma je pokušaj da živiš izvan Božjeg života, Božjeg blagoslova, kroz koji nam se volja Božja i sila Božja i ljubav Božja daje i izliva. Dakle, samo tim jednim kretanjem mi i tom svjetlošću mi udaramo i izobličavamo same temelje ovoga svijeta. Sve to što, pazite, ovo govorimo ovako ukratko, ali nemojte da pretrčite preko toga. Govorimo o svim projavama na svim nivoima ljudskog postojanja. Od one vrhunske geopolitike sa svim onim njenim močvarama, živim blatom i živim pijeskom u koji se milioni dave svakodnevno, sa svim onim lažnim kultovima koji gutaju duše milijardi danas u svijetu, dakle sve idejama, ideologijama, dakle crkva ovom službom, ovim radnjama koje evo obavlja Gospod našim glinenim sasudima, našim kostima, našim rukama, našim glasom, našim mišićima, dakle prevazilazi do neuporedivosti. Ništa slično svijet, pazite, ni slično ni približno ne može da nam ponudi u odnosu na ono što mi imamo odmah. Odmah. Pružiš ruku, uzmeš, podigneš i krećeš se. I nosiš nebo u ruci, nosiš onoga koji nosi sve. U vremenu si, u prostoru si, a imaš onoga koji je van vremena, koji jedini zna da opiše prostor i sva prostranstva, ne samo zemlje, nego nebeskog okeana sa svim onim ostrvcima, sa svim onim zvijezdama i zvijezdanim sistemima, sa svim onim nevidljivim zvijezdama, odnosno angelskim svjetovima. I, pazite, čuda, sve ovdje u ovom prostoru hrama i u ovom trenutku svetog bogosluženja. A sve radi nas i radi naše vječnosti, jer ova služba otkriva naše istinske dimenzije. Dakle, moja i vaša dimenzija života, koja se uporno sakriva od nas, svijet to sakriva, svijet i mjeri veličinu bicepsa, svijet i mjeri širinu gume prednje ili zadnje, svijet i mjeri šaru, svijet ti mjeri inteligenciju, svijet ti mjeri koliko novca imaš, koliko znanja si stekao, kolika ti je visina, koliki ti je pritisak donji, gornji, broj ovih i onih krvnih
ili onih nekih drugih sastojaka neophodnih za život. To su te mjere, to su te dimenzije koje nam svijet nameće. A crkva nam ovom službom, tačnije glava crkve, otkriva našu dimenziju života, to je vječnost. To je dimenzija blagodati.